Očekujemo ispunjenje očeva obećanja. Nestrpljivi smo. Želimo se oboći u silu odozgor. Raste uzbuđenje, iščekivanje. Naše ljudsko djelovanje je ograničeno. Da bismo ostvarili veličanstvena Božja djela u svom životu, treba nam sila odozgor, Duh Sveti. Naravna Marijina sposobnost da bude majka nije joj dovoljna da ostvari očevo obećanje. Njezina narav treba obilnu pomoć odozgor. Bog će je sam osjeniti, osposobiti je za veliko poslanje da bude majkom Božjom. Ovaj jedinstveni Božji zahvat, neponovljivo poslanje da se bude majkom Sina Božjega, Bogorodicom, Teotokos, ostvaruje se zajedničkim djelovanjem Duha Svetoga i Marije. Suradnja je nužna. Potpuno predanje i vezanost Božjom riječu oznaka je istinskog slušača riječi. Evo, službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj, kako piše Luka u Evanđelju. Na početku devetnice shvaćamo da ono naravno što nam je od Boga darovano nije dovoljno. Iščekujemo silu od ozgor. Da bismo ostvarili Božju volju, Božji plan u svom životu, moramo se posve staviti u jaram Božje riječi. Neka mi bude po riječi tvojoj, neka postane moto ove devetnice i cijelog života. Bezuvjetni i konačni da Bogu i njegovoj volji. Riječi su koje sam preuzeo sa Facebooka prvoga dana devetnice Duhu Svetome od đakona Ratka Podvorca i s time započinjemo ovu večerašnju emisiju, večerašnje More milosrđa. Hvaljen Isus i Marija, dobra večer, drage gledateljice, dragi gledatelji. S nama je večeras profesor dr. Tonči Matulić, profesor s KBF-a. Ne treba vas mnogo predstavljati, svi vas poznaju. Naravno, čuli ste ovo što sam pročitao, nekako mi meni zvoni u uhu staviti se, posve se staviti u jaram Božje riječi. Evo sad smo baš upravo u tom jednom vremenskom razdoblju. Dakle, jučer je bio blagdan Uzašća, ova devetnica, dakle početak nije slučajan. Dakle, sve devetnice nekako u biti započinju u ovo vrijeme u iščekivanju duhova. Da, evo, lijep pozdrav vama, zahvaljujem vam na pozivu, ukazanom povjerenju da mogu sudjelovati kao gostu u vašoj emisiji More milosrđa. Ako mi dopustite samo jednu riječ na More milosrđa, nesumnjivo da u povijesti teologije i povijesti vjere postoje razni nazivi kojima se oslovljavalo Boga i u njegovu veličanstvu, u njegovoj istinskoj naravi. Evo, nesumnjivo da More milosrđa ne može drugo ništa značiti nego samo tajstvo živoga Boga, Boga koji nam se kao Otac objavio u Sinu Isusu Kristu, u sili snazi Duha Svetog. Evo. To je, započimamo devetnicu, novenu Duhu Svetome, jer dan pedesetnice se bliži, to je druga nedjelja. To je svetkovina duhova. Ta svetkovina duhova ili silaska svjedočanstvo o čemu nalazimo izričito u djelima apostolskim, pa možda možemo Božju riječ ovdje staviti u službu naših razmišljanja, jer želimo da zapravo ujarmiti se Božjom riječi, da neka budemo služitelji, odnosno Božje riječi. Kad napokon dođe 50. dan, svi bi jako skupljeni na istome mjestu, tad iznenada dođe neka huka s neba, kao kad puše silan vjetar, pa ispuni svu kuću u kojoj su boravili, i ukazaše im se jezici kao od plamena i razdijeliše se nad svakog od njih, siđe po jedan. Svi se oni napuniše Duha Svetoga, te počeše govoriti tuđim jezicima, kako ih je već Duh nadahnjivao da govore. Evo, to je Djela apostolska, početak druge glave, u kojima imamo opis živ, koloritan, događaja duhova, silaska Duha Svetoga nad apostole i druge učenike koji su bili zajedno s Marijom, koji su bili okupljeni s njima. I taj simbol ognjenog jezika, plam,
vatre, zapravo jedan od simbola Duha Svetoga. Znademo da ih ima nekoliko koji se protežu kroz cijelo Sveto pismo. Odatle simbolika i simbolizam Duha Svetoga u kršćanstvu, prema svjedočanstvu Božje riječi, u kršćanskoj ikonografiji, u kršćanskoj književnosti, u kršćanskoj kulturi, a da ne govorimo o kršćanskoj pobožnosti, a da ne govorimo o kršćanskoj sakramentologiji, jednostavno je prebogata, preobilna i vjerojatno će biti prilike da se mi toga podsjetimo. Evo, svetkovina duhova, svetkovina je događaja obećanoga duha. Mi znademo da je gospodin Isus govorio svojim učenicima da će im poslati drugoga jednoga. Mm-hmm. I to drugoga jednoga branitelja. To je paraklet. Branitelj, onaj koji štiti, onaj koji čuva, onaj koji se brine, onaj koji se zauzima. Govorio je da će ih on upućivati u svu istinu. Govorio im je da se ne trebaju tjeskobno brinuti što će govoriti kad budu izvedeni pred suce i vladare ovoga svijeta, kad budu istinito ili lažno prokazivani, da će im se u onaj trenutak dati, i to će im se dati upravo po duhu što će govoriti. Otace, evo, gospodin Isus, i jučer smo iza sebe ostavili svetkovinu za šašća, njegov odlazak k ocu, opet živopisno svjedočanstvo smo primili upravo iz dijela apostolskih. Što stojite, Galilejci, i gledate u nebo, što buljite u nebesa, govore ona dva čovjeka u bijelom, simbolika anđela, biblijska simbolika anđela, onaj koji je uzišao u nebo, taj će isto tako ponovno doći u slavi. Znademo to da smo sada u vremenima blažene nade, da smo sada u vremenima blaženog iščekivanja njegovog drugog slavnog dolaska, da se nalazimo u ovom takozvanom međuvremenu. To međuvrijeme je vrijeme crkve, vrijeme navještanja radosne vijesti, vrijeme navještanja radosne vijesti o Božjemu kraljevstvu, vrijeme krštavanja u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, kako je on naložio apostolima, kako to crkva do danas vrši, vrijeme u kojemu se evo izljeva duh Svet. Je li to vrijeme vjere ili nevjere, straha ili hrabrosti? Je li to vrijeme nade ili beznađa? Kako definirate ovo vrijeme koje smo sad započeli? Može se tako stvar kontrapozicionirati. Možda nam je na taj način i lakše razmišljati. U svijetu nam je Isus obećao da ćemo imati samo muku. Čudio se kad je došao u svoj rodni zavičaj Nazaret u Galileju, čudio se njihovoj nevjeri. U svome rodnom zavičaju nije mogao učiniti nijedno znamenje, znademo prema svjedočanstvima evanđelja. Onaj kliče, vjerujem gospodine, pomozi mojoj nevjeri, kojemu čini znamenje. Evo tako da su u ovom našem sadašnjem eonu, a prema svjedočanstvu već same riječi evanđelja, vjera i nevjera zapravo su prisutne, su postojeće. One su na neki način suputnice. U suživotu nego, ne? U nekakvom trajnom suživotu. Evo, ne možemo dakako apsolutno tvrditi da postoji neko vrijeme koje je posve lišeno nevjere, prijetnji nevjere, opasnosti od nevjere. Evo, tako i ovo naše vrijeme nesumnjivo nosi sa sobom također sjene nevjere, nosi sa sobom sjene beznađa, nosi sa sobom sjene tame, sjeme zla. Ako promatramo iz perspektive etičke, na primjer, odnosa dobra i zla, onda je to uvijek dobra ilustracija i to je uvijek dobra asocijacija s obzirom na činjenicu kako u ovom svijetu dobro i zlo su sudbonosno pomiješani. Kako dobro i zlo jednostavno ne mogu, a ne biti pomiješani. Drugi Vatikanski koncil je ovu činjenicu te pomiješanosti dobra i zla mudro izrazio onim riječima da čovjeka muče brojne neuravnoteženosti. Međutim, postoji jedna temeljna, fundamentalna neuravnoteženost koja čovjeka muči. A to je
neuravnoteženost koju on otkriva u svome srcu. Jer on svoje srce otkriva kao pozornicu na kojoj se sukobljavaju različiti elementi. A najosnovniji elementi, kako mi to doživljavamo, srce koje ovdje može simbolizirati i savjest, koje simbolizira i samu jezgru našega bića, našu intimu, zapravo osjeća kroz borbu dobra i zla. Stalno smo postavljeni u situaciju biranja, stalno smo stavljeni u situaciju da bismo izabrali, moramo spoznavati, vidjeti o čemu se radi, procjenjivati, prosuđivati. I evo, kroz tu sliku zapravo vidimo da analogno i na području vjere, na području nade, na području ljubavi, na području tih nadnaravnih milosti, ulivenih milosti u nas, upravo po Duhu Svetom, koji nam je dan, zapravo ne možemo nikada reći, evo, vjera je posve eliminirana, beznađe je posve eliminirano, mržnja je posve eliminirana. Uvijek su oni tu negdje i svatko od nas znademo koji danas može sretno i zadovoljno živjeti u zadovoljstvu vjere, idući dan može doći u tešku krizu, može upasti u teške sumnje, može biti izložen poput i svete male Terezije pred kraj svoga života kada je u agoničnim doživljajima i iskustvima zapravo proživljavala, kako sama tu piše u povijesti jedne duše, da je spopadaju misli najgorih ateista, najgorih materijalista. Evo tako, ne možemo nipošto se toga osloboditi. Ali zato nam je potrebna molitva, pa i molitva Duhu Svetom, da nam krijepi vjeru, hrani vjeru, učvršćuje vjeru, jednako tako nadu i ljubav, što su tri božanske kreposti, tri ulivene milosti, tri Božja dara pomoću kojih mi onda oblikujemo cjelokupni život crkve, cjelokupni život naš kršćanski i kao zajednice i kao pojedinca. To su ti nadnaravni milosni darovi što nam ih Bog po Duhu Svetom ulijeva u naše srce. E sad upravo kad govorite o darovima, dakle crkva upravo spominje dakle darove mudrosti, razuma, savjesti, jakosti, znanja, pobožnosti, straha Bože, dakle oni su izravni darovi. Tako je. Kako njih zapravo prepoznati, kako ih konzumirati, kako ih dobiti, kako ih usisati u život? To neće ići na silu, to neće ići nekim ne znam kakvim automatizmom, to neće ići čak niti ma kako rafiniranim pobožnim automatizmom, nego to će ići samo ukoliko se u iskrenosti i poniznosti srca otvorimo Bogu, otvorimo se njegovu svetom duhu. Uvijek kad govorimo ovdje Duh Sveti, mi mislimo na Duh Božji. Uvijek kad kažemo Duh Sveti, mi mislimo na istoga Duha Kristova. Jer Duh Sveti jest gospodin i životvorac koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi. On je istoga božanskog dostojanstva i iste božanske naravi kao Otac i Sin. On je pravi Bog. I mi spovijedamo vjeru da je On treća božanska osoba, da zapravo zajedno s Ocem i Sinom i Duhom Svetim govori nam o tom najdubljem, najvećem, neistraživom, neshvatljivom o tajstvu kršćanskoga poimanja Boga, kršćanskoga Boga koji se je objavio nama, očitovao kao Otac, kao Sin i kao Duh Sveti. Mi smo ovdje našu misao usredotočili na Duha Svetoga. I postoje darovi Duha Svetoga. Zašto darovi Duha Svetoga? Dopustite najprije da se mi referiramo na izvor. Odakle zapravo smo upoznali da je riječ o darovima Duha Svetoga? Prvo, u 11. glavi proroka Izaije čitamo: isklijaće mladica iz panja Jišajeva. Izdanak će izbit iz njegova korijena. Na njemu će duh Jahvin počivat, duh mudrosti i umnosti, duh savjeta i jakosti, duh znanja i straha gospodnjeg. Ovdje ih imamo nabrojenih šest. Ovo je evidentno prijevod hebrejske Biblije, no mi ćemo u jednom
najstarijem prijevodu Biblije uopće, takozvana Septuaginta ili sedamdesetorica, to je jedan tehnički naziv za najstariji prijevod hebrejske Biblije na grčki, koji se odvija od 3. do 1. stoljeća prije Krista u Aleksandriji, da ne ulazimo u tu sada strogo povijesno biblijsku temu, i tamo će se pojaviti i sedmi dar, a to je pietas, Eusebeia, odnosno pobožnost. Evo, ovih šest koji su ovdje izrijekom nabrojeni u 11. glavi knjige Izaije, ovaj tekst se referira na Mesiju koji ima doći. Taj Mesija će biti, na njemu će počivati duh gospodnji, on će biti ispunjen duhom gospodnjim, i ta ispunjenost duhom gospodnjim govori o tome što će on imati. Čime će on biti opskrbljen? Što će njega odlikovati? Danas u vjeri crkve znademo, to je katekizamski datum vjerske spoznaje, da je u Isusu, sinu Davidovu, su zapravo savršeno prisutni darovi Duha Svetoga. Dakle, savršenstvo svakog pojedinog dara Duha Svetoga, koji smo sedam naznačili prema svjedočanstvu knjige proroka Izaije, i svih zajedno darova Duha Svetoga, nalazimo ih savršeno u Isusu Kristu. Zato će i naše tumačenje, naša interpretacija ukupnog broja darova Duha Svetoga, njih sedam i svakog pojedinog dara Duha Svetoga, morati se uvijek referirati u odnosu na Isusa Krista, kako se taj dar Duha Svetoga očituje nama. Jer znademo da je Božja objava savršena u Isusu Kristu. Znademo da se nama, ne samo da je to savršena objava Boga, nego se i Bog kao savršeni objavljuje u savršenu Isusu Kristu. Pa prema tome i sve ono što je božansko, a upravo darovi Duha Svetoga nam govore o onome što je doista istinsko božansko. Da mi ostanemo na razini samo vjere u Duha Svetoga. Točno onako kako to kaže članak našeg vjerovanja, prije sam ga referirao, sad ću ga ponoviti. I u Duha Svetoga, gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima. Objašnjavati ovu veličinu Duha Svetoga doista bi bilo daleko teže, daleko zahtjevnije, nego kada se o tajstvu Duha Svetoga nama može približavati na temelju poveznica koje već postoje u nama kao određene sklonosti, kao određene sposobnosti. Jer naravno, ništa ljudskom iskustvu od onoga što su darovi Duha Svetoga nije strano. Mi znademo da postoji mezopotamijska mudrost, egipatska, indijska, kineska, grčka mudrost. Prema tome, u čemu je sad to još govoriti ovdje o biblijskoj mudrosti, a onda još u strožem i užem smislu riječi ona 100% destilirana mudrost, to je mudrost koja dolazi od Duha Svetoga, koju sam Duh Sveti daje, i zapravo ta mudrost jest sam Duh Sveti. To znači da smo predodređeni da ih primimo. Apsolutno. Predodređeni u onom smislu, predodređeni smo za Božje spasenje u Kristu. Predodređeni smo da živimo u zajedništvu života s Bogom. Predodređeni smo za vječno spasenje. Do nas je prihvaćamo li ga ili ne, ili ga odbijamo. Ali nas je Bog predodredio za život u zajedništvu sa sobom, dakle za vječnost. I utoliko ono što nam po Duhu Svetom se daje, ono što nam Duh Sveti posreduje, jasno da možemo onda shvatiti u ovom smislu da je to bilo predodređeno za nas, da ćemo biti pomazani Duhom Svetim, da ćemo primiti Duha Svetoga, da ćemo po tom Duhu Svetom primiti ove darove. I svaki kršćanin, gospodine Pavićiću, svaki kršćanin neizostavno koji je pomazan Duhom Svetim, on je opremljen, opskrbljen ovim darovima Duha Svetoga. Ne čini se to svaki puta u životu da funkcionira tako? Pitanje je na mjestu. Idemo nabrojiti, vi ste nabrojali te darove Duha Svetoga, mudrost. Ovdje se spominje umnost. U latinskom to je intellectus, intelekt. U nekim hrvatskim prijevodima to je razum. Često puta u nabrajanju katekizamskom, katehetskom, govori se o mudrost razum, govori se o savjetu,
koncilium o jakosti, govori se da kako o znanju, govori se o pobožnosti i govori se o strahu Božjem ili strahu Gospodnjem. To je tih sedam darova Duha Svetoga. Što ovi darovi označavaju? Ovi darovi Duha Svetoga označavaju samo bogatstvo Duha Svetoga. A to bogatstvo Duha Svetoga, budući da na početku svoga javnoga djelovanja pođimo do važnog mjesta koje nam pruža, recimo, Lukino evanđelje. Lukino evanđelje gdje u četvrtoj glavi čitamo kad je Isus došao, ja nisam naravno bibličar, recimo Isus pun Duha Svetoga vrati se s Jordana i odvede ga duh u pustinju 40 dana. Dakle, uvijek je to na njemu punina Duha Svetoga. Znademo da je kod krštenja u vodama Jordana Ivanovo krštenje koje je primio, da je sišao Duh Sveti u obliku golubice nad njih, da se čuo onaj zaorio onaj glas s nebesa i tako dalje. Evo ga. I njegovo početak njegovog djelovanja po Luki je da kako u Galileji, tada se Isus vrati sa silom duha, to je Duh Sveti, u Galileju i glas o njemu puče po cijeloj okolici, učio u njihovim sinagogama i svi su ga slavili. Dođe u Nazaret, to je mjesto njegova odrastanja, mjesto njegova sazrijevanja, gdje je odrastao, te po svom običaju u subotu uđe u sinagogu, dan je subotnji, zatim ustade da čita. Pruže mu svitak proroka Izaije. Kad ga razmota, namjeri se na mjesto gdje je bilo pisano. Na meni je Duh Gospodnji, jer me pomazao. Poslao me da donesem radosnu vijest siromasima, da navijestim oslobođanje zarobljenicima i vraćanje vida slijepcima, da oslobodim potlačene, da proglasim godinu milosti Gospodnje. Smota svitak, vrati ga poslužniku, pa sjedne, oči sviju uprte bijahu, u sinagogi uprte bijahu, unj, a on progovori, danas se ovo pismo, koje ste čuli svojim ušima ili u drugom, koje još odjekuje u vašim ušima, ispunilo. Evo, onaj koji je pun Duha Svetoga, onaj koji je donositelj Duha Svetoga, onaj koji je posve pomazan Duhom Svetim, jest upravo Isus. I zato u Isusu su i ono što biblijska tradicija i nastavno na biblijsku tradiciju, kršćanska tradicija, naziva darovima Duha Svetoga, u njemu vidi savršeno prisutnima. Dakle, u njemu je savršena mudrost kao dar Duha Svetoga, savršen intelekt, savršen um kao dar Duha Svetoga. U njemu je savršen savjet kao dar Duha Svetoga, savršena jakost, hrabrost kao dar Duha Svetoga, savršeno znanje, savršena pobožnost, savršen strah Gospodnji, strah Boži u njemu nalazimo. I rekao sam prije, u razumijevanju darova Duha Svetoga ne možemo zaobilaziti onoga na čijem primjeru, u čijem životu, po čijem svjedočanstvu se upravo veličina, dubina, širina i dužina darova Duha Svetoga očituje na neponovljiv način, a to je naš gospodin Isus, kako nam o njemu svjedoče ne samo sveta evanđelja, nego i cijela novozavjetna objava. Posvećuje li današnja crkva tome dovoljno pažnje? Odnosno, sve ovo što ste rekli, da li se dovoljno pažnje daje tome da čovjek, vjernik, može živjeti upravo na taj način na koji vi govorite? Evo, gledajte ovako. Nesumnjivo da je ovo nepreskočiva tema, nezaobilazna tema svake vjeronaučne pouke. Darovi Duha Svetoga. Nastavno će se na temu darova Duha Svetoga nadovezivati i tema plodova Duha Svetoga. Obećali ste da će to biti u nastavku. Njih ćemo spomenuti kasnije. Zasigurno ćemo imati prilike malo se zaustaviti na svakom od ovih pojedinačnih darova Duha Svetoga, da malo približimo, da osjetimo te sastojke, te, nazovimo tako, začine našeg duhovnog kršćanskog života. To će nam možda pomoći naši gledatelji koji će nas zvati u drugom dijelu emisije. Vjerojatno pitati, pa ćemo imati prilike odgovarati, ali u svakom slučaju, evo, rekao bih, začiniti kršćanski život
uistinu da bude kršćanski, da zrači istinskim kršćanstvom, autentičnim kršćanstvom, jest začiniti ga upravo sa ovih sedam začina, koji su sedam darova Duha Svetoga. Samo jedno još pojašnjenje. Mi govorimo o darovima. Dakle, posrijedi je bilo ujedini dar, bilo umnoženi darovi. Dakle, to je nešto što primamo, nešto što nismo zaslužili, nešto što ne možemo, vi ste krenuli natjerati, dobiti, nego što možemo primiti samo na dar. Ova činjenica da su darovi Duha Svetoga, upravo darovi, da su dar, govori o tome da mi moramo odgojiti sami sebe i tome služi vjerska pouka, tome služi kateheza, da odgojimo čovjeka za tu otvorenost, da bude otvoren. Da bude otvoren za ono što je uistinu Božje, ono što samo od Boga dolazi, ono što nam samo Bog može dati. Ono što samo jedan jedini može posredovati, jer između Boga i ljudi ne postoji drugi posrednik, doli jedan jedini, to je čovjek Isus iz Nazareta, naš Krist i naš Gospodin, u kojemu nam se Bog savršeno objavljuje, u kojemu nam se Bog savršeno posreduje, u kojemu upoznajemo tu savršenu istinu o tajstvu Boga i imamo pristup samim božanskim stvarnostima, onako kako nam se one očituju u životu, u dijelu, u sudbini Gospodina našega Isusa Krista. To je naš Bog. Bog, Otac Gospodina našega Isusa Krista u sili i snazi Duha Svetoga. I to nam je darovano. To je dar. To je, za taj dar potrebno je otvoriti se. Potrebno je biti, možemo čak reći, duhovno ravnodušan, ali ne duhovna ravnodušnost u kontemplativnom, u mističkom iskustvu. U onom iskustvu u kojemu zapravo mi doista stojimo raspoloživi da primimo ono što je Božje. Kao što kažemo, govori Gospodine, sluga tvoj sluša, ti imaš riječi života vječnoga. Analogno tome možemo reći, Gospodine Bože, koji si nam se objavio u Isusu Kristu, savršeno i koji si nam dao Duha Svetoga, koji si nas pomazao Duhom Svetim da možemo spoznati da je Isus iz Nazareta tvoj jedinorođeni sin. Da možemo spoznati da nam se ti objavljuješ kao naš otac, kao otac svih ljudi. Da si nas ti u svome sinu jedinorođencu, u njegovoj muci, smrti i uskrsnuće po našem krštenju posinio, učinio nas svojom djecom. Dao si nam tog duha nebojažljivosti, ne duha bojažljivosti, nego duha posinstva, duha kćerinstva, duha kćerinstva i posinstva u jedinorođenom sinu Isusu Kristu, jer to je ta njegova milost kojom mi postajemo dionici tog božanskog života, te božanske milosti, same božanske narovi. Mi smo u pokrštenju tako združeni s Bogom da smo mi nakalamljeni na Krista. Mi smo sada mladice koje smo nakalamljeni na ovaj panj, na ovu čvrstinu, na ovaj korijen božanski koji je Isus Krist, koji onda živimo tim novim životom iz milosti, iz Duha Svetoga, što nam ga je Bog udjelio, kojim nas je Bog pomazao. I evo, mi smo zapravo primili to na dar. To je dar. Niko ne može gospodariti time. Niko nije vlasnik toga. Niko nije posrednik. Ja vama ne mogu dati taj dar. To je samo dar Duha Svetoga. Samo vam ga Duh Sveti. Ja mogu navijati Duha Svetoga. Zazivati Duha Svetoga. Moliti Duha Svetoga. Mi imamo himne Duhu Svetom. Veni Kreator, dođi stvorče duše sveti, posjeti srca vjernika, posjeti nas, obiđi nas, dođi nam u susret. Kao zajednica i kao pojedinac možemo moliti, ali pojedinac, samo kao pojedinac može primiti dar Duha Svetoga ukoliko je uistinu otvoren,
ukoliko je otvoren kao suha, žedna zemlja koja vapi za kišom i ta rosa što dolazi s neba, ta kiša što dolazi s neba koju ovdje imamo pravo koristiti kao ilustraciju za milost Duha Svetoga, za dar Duha Svetoga, nas natapa, nas napaja, čini nas plodnima, obogaćuje nas. I ovo je silno bogatstvo. I gledajte, da li crkva to koristi? Katehetski, da. Mislim da smo svi poučeni elementarno. To su elementarna vjerska znanja, kao sedam svetih sakramenata, kao dvije zapovjedi ljubavi, kao četiri sveta evanđelja, kao pet crkvenih zapovjedi, kao deset Božjih zapovjedi. Tako imamo i sedam darova Duha Svetoga, sedam dijela milosrđa tjelesnih, sedam dijela milosrđa duhovnih, sedam svetih sakramenata. Da ovdje. I to su elementarna znanja. No, potencijal, ispričavam se, koje sadržavaju darovi Duha Svetoga. A ukoliko darovi Duha Svetoga govore o tome što je vlastito samom Duhu Svetom, ukoliko njemu, utoliko samom Bogu, Bogu trojstvene ljubavi, Ocu i Sinu i Duhu Svetom, mudrost, umnost, intelekt, razum. Ajmo se vratiti na redom na njih, na taj potencijal o kojem govorite. Idemo napraviti ovu kratku glazbenu stanku i pozvati gledatelje da nas zovu, dakle, nakon glazbene ove pauze. Broj znate 0178888595. Zovite nas, iskoristite priliku da večeras kontaktirate sa profesorom Matulićem. Tema je jako zanimljiva. Vidimo se uskoro.
Evo nas natrag u Moru milosrđa s našim gostem, profesorom Tončijem Matulićem, pa ćemo se vratiti malo na pojedinačno. Znate li vi, profesore, ja sam čuo to anegdotu, koja je razlika između pametnog i mudrog čovjeka? Kaže, pametan čovjek, kad god upadne u teškoće, uvijek će se izvući iz njih, a mudar u njih nikad neće ni upasti. Ajmo krenuti redom, možda evo mudrost nam je prva. Ne? Bravo, mudrost, da. Dobro. Znadete da je jedan od Davidovih sinova Salomon, da je Salomon naslijedio onda ujedinjeno kraljevstvo sada svih 12 plemena Izraelovih pod Davidovom palicom, njegovim žezlom. I taj Salomon, pročitat ćemo to najprije u varijanti iz prve knjige Kraljeva, treća glava, kralj ode u Gibeon da prinese žrtvu, jer ondje bijaše najveća uzvišica. Salomon je to, sad nastavlja. Salomon prinese 1000 paljenica na tom žrtveniku. U Gibeonu se Jahve javi Salomonu noću u snu, Bog reče: traži što da ti dadem. Salomon odgovori: veoma si naklon bio svome sluzi Davidu, mome ocu, jer je hodio pred tobom u vjernosti, pravednosti i poštenju srca svoga. I sačuvao si mu tu veliku milost i dao si da jedan od njegovih sinova sjedi na njegovu prijestolju. Sada, o Jahve, Bože moj, ti si učinio kraljem slugu svoga na mjesto moga oca Davida. A ja sam još sasvim mlad, te još ne znam vladati. Tvoj je sluga usred naroda koji si izabrao, naroda brojnog, koji se ne da izbrojiti ni popisati. Podaj svome sluzi pronicavo srce da može suditi tvome narodu, razlikovati dobro od zla, jer tko bi mogao upravljati tvojim narodom koji je tako velik? Salomonu se obratio sam Gospodin Bog i potaknuo ga da zaište od njega što god želi. A Salomon je zaiskao pronicavo srce. Pronicavo srce, uzet ćemo jedan drugi tekst, to je iz druge knjige Ljetopisa, u kojima ćemo dobiti još snažniju jezičnu, verbalnu potkrepu onoga o čemu ovdje govorimo. On je zapravo zatražio od Gospodina dar mudrosti. Dakle, ponavlja se ista priča u varijanti druge knjige Ljetopisa. Iste se noći Bog ukaza Salomonu i reče mu: traži što da ti dadem. Salomon odgovori: veoma si naklon bio mome ocu Davidu i zakraljio si mene na njegovo mjesto, Bože Jahve. Neka se ispuni sada obećanje što si ga dao mome ocu Davidu, jer si me zakraljio nad narodom kojega ima mnogo kao zemaljske prašine. Daj mi sada mudrost i znanje da uzmognem upravljati ovim narodom, jer tko će upravljati tolikim narodom kao što je ovaj tvoj? Dakle, mogao je tražiti od Gospodina Boga što god je htio, ali on je tražio mudrost. Svakako da odgovor na pitanje zbog čega onda na prvom mjestu među darovima Duha Svetoga figurira upravo mudrost. Mudrost doista izaziva jedan posebni osjećaj. U mnogim situacijama možete izazvati naježenost, uzbuđenje. Možete naslućivati da je to doista nešto veliko, nešto uzvišeno. Da je mudrost nešto nedosanjano. Da je mudrost nešto neuhvatljivo, nedohvatljivo. Nikakvo čudo da su, recimo, stari Grci mudrost uvijek stavljali na vrhu. Uvijek je ona bila najviša, najuglednija, najodličnija. Pa utoliko i nositelji mudrosti, a to su mudraci, su bili najugledniji, najodličniji. Oni nisu bili poznati po tome što su posjedovali,
po tome što su znali, po onome što su umjeli ili mogli učiniti, nego su bili poznati i priznati upravo po mudrosti. No, vratimo se mi na naš kontekst, jer mi govorimo o daru mudrosti. Dakle, mudrost o kojoj nam svjedoči Stari Zavjet govori nam o jednom isključivom Božjem daru. Dakle, Biblija poznaje poganske mudrosti. Biblija se konfrontira sa poganskim mudrostima. Ali ono što je kroz povijest spasenja jasno dozrijelo i što je dalo zreli plod u Novome Zavjetu, a taj zreli plod u Novome Zavjetu ćemo čitati u drugoj i trećoj glavi prve poslanice Korinčanima, u kojima nam Pavao na tako jasan, djelotvoran način govori o razlici između takozvane svjetske ili profane ili ljudske ili zemaljske ili prolazne mudrosti, dobro ste čuli, i božanske, neprolazne, vječne, one koja nam je dana u otajstvu. I budući da je korinska zajednica doista bila zadojena ovom grčkom mudrošću, helenističkom mudrošću, ljudskom mudrošću, budući da je doista došlo do jednog spora koja je ne samo mudrost važnija, nego na koju se mi mudrost oslanjamo. Kojom mudrošću mi zapravo nastupamo? Koja mudrost nas nosi? Koju mudrost mi navještamo? Dakle, bilo je potrebno onda izričitim jezikom dati jednu lekciju o razlikama u ovim mudrostima i Pavao će tu na početku druge glave: i ja kad dođoh k vama, braćo, da navijestim svjedočanstvo Božje, ne dođoh s visokim govorom ili mudrošću, jer ne drža ga zgodni među vama išta drugo znati osim Krista i to raspetoga. Evo, raspeti Krist jest ta Božja mudrost. Raspeti Isus na križu jest onaj u kojemu se nama objavljuje ta Božja mudrost. Imamo nekoga na liniji, izvolite. Jako nastrpljivo čeka, pa da ne bude predugo. Halo, dobro večer. Poštovanje, dobro večer. Hvala mi se s vama i vašem gostu. Uvijek, izvolite. Josip je s druge strane iz Jastrebarskog. Evo, baš sam se malo kasnije uključio u vašu emisiju i baš me dotaknula i dodirnula. Ja slušam da puno pričate o Duhu Svetom, a baš posljednjih 6 godina nije prošao ni jedan dan da ne molim tu krunicu upravo Duhu Svetome. I pa me zanima jedno pitanje za vašega gosta. Zašto se ta krunica, baš Duhu Svetome, toliko malo priča i spominje u crkvi? Jednostavno, uopće, ne znam, stalno se mole krunice, žalosne, ovakve onakve gospine, ali ova krunica Duhu Svetom jednostavno kao da je nema. A toliko je moćna, toliko snažna, mislim da otvara sva vrata ovoga svijeta. Može. Hvala vam na pitanju, na javljanju. Profesore. Evo, možda i na ovaj način pomažete da se krunica Duhu Svetom proširi, da se učestalije moli. Kad kažemo krunica u crkvi, krunica ružari je uvijek Blažene Djevice Marije. To je ono rezervirano mjesto u otajstvima, žalosnim, odnosno radosnim, žalosnim, slavnim i svjetla, reflektiraju se otajstva života gospodina našega Isusa Krista i njegove majke Marije, Bogorodice. I utoliko, naravno, taj fokus nipošto ne može biti problematičan. Da, ili ga se izmaknuti. Ali ja, izmaknuti je u korist nekoj krunici Duhu Svetom. Ovo što je gospodin, što je naš brat Josip rekao, Josip, tako, iz Samobora, je svakako vrijedno i evo da postoji pobožnost krunice Duhu Svetom, da se i na taj način može obraćati molitvom Duhu Svetom, zazivati Duha Svetoga, krijepiti kršćanski život silom i snagom odozgo koja je uvijek Duha Svetoga, to je Duh Kristov, to je Duh Boži, ali nipošto ne bi značilo da se ovu
krunicu Blažene Djevice Marije pomakne ili negdje smakne, nego evo da se nađe vremena. Evo sad smo u vremenu devetnice Duhu Svetom, može se u prvi plan staviti ta pobožnost. Evo, u svakom slučaju, vrijedno je da ste vi to spomenuli, vrijedno je da imamo prilike ovdje podsjetiti naše slušateljstvo, gledateljstvo, da postoji krunica Duhu Svetom i da je ta pobožnost i takako korisna. Imamo još nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite, u eteru ste. Faljen Isus. Uvijek je, izvolite. Faljen Isus, pozdravljam. Volio bi čut od gospodina, ali da mi objasni, kad je već to sve, ja sam vjernik, ne, ali koliko ljudi, a Bog je sve moguć, Bog je sve moguć. Ne? I koliko je ljudi u svijetu gladno, ne samo u svijetu, govorimo o Hrvatskoj. Ne? Da, jasno nam je što hoćete pitati, pa ćemo pitati, dakle, očito, Bog koji je sve moguć ostavlja mogućnost da je netko je gladan, siromašan, u potrebi i tako dalje, dakle, to je... Ne da ostavlja mogućnost, nego podsjetimo se i prisjetimo se jednog rizika. Teološki možemo to nazvati doista najveći mogući rizik, što ga je Bog... preuzeo na sebe, stvorivši čovjeka kao slobodno i razumsko biće. To je upravo ono na sliku Božju, kao ženu i muškarac, no u središtu ono što čovjekov genij jest, ono što njegova bogosličnost jest, ono u čemu se najizvrsnije ta bogosličnost očituje. Naravno, nisu fizički organi, nisu organski sustavi, nije naša biologija, jer smo tome slični životinjama, nego to je naš duh, to su naše više sposobnosti, to je onaj moralni osjećaj u nama, savjest i tako dalje. Zato ovi darovi Duha Svetoga koji pogađaju one najizvrsnije sposobnosti u nama zapravo nas itekako neposredno povezuju sa onim doista što je najizvrsnije u Bogu, kako se on objavi, kako se očito. Izvorom, i utoliko preuzevši taj rizik, svemogući Bog koji... se dao vezati našom slobodom i našim razumom. Krenuli smo od vjere i nevjere. Svemogući Bog koji bi mogao jednim činom rastjerati svu nevjeru, jednim činom uliti u svako svoje ljubljeno stvorenje, u svaku pojedinačnu ljudsku osobu, milosni dar vjere i riješio bi taj problem. Međutim, mi vidimo da Bog, Otac gospodina našega Isusa Krista u sili i snazi Duha Svetoga tako ne postupa. Da je sam Sin Boži hodio ovom zemljom čineći dobro, da je sam Sin Boži bio među nama, ali da su ga ljudi odbacili, da su ga ljudi prezreli, da su ljudi radije ljubili zlo negoli dobro, radije su ljubili tamu negoli svjetlo, jer on koji istinsko svjetlo koje je došao prosi svakog čovjeka, među svoje je došao, a njegovi su ga odbacili. I to je taj rizik. Evo, zato mi vjerujemo u svemogućeg Boga Oca. To je prvi članak naše vjere. To ispovijedamo svake svetkovine, svakog blagdana, svake svetkovine i nedjelje kad smo sabrani kao zajednica na euharistijsko slavlje, kada molimo vjerovanje zajedno, kao zajednica, kao crkva. Međutim, mi moramo prihvatiti logiku božanske objave, mi moramo prihvatiti logiku Boga kakvo jest u Isusu Kristu, kako nam se očituje. I zato su siromasi su Isus Krist kojemu smo mi okrenuli leđa. Jer se on s njima poistovjetio. Gladni u svijetu su Isus Krist kojima mi ne hranimo usta. Siromašni su Isus Krist koji su obespravljeni i ostavljeni po strani. Prema tome, mi
ako želimo biti Kristovi, a želimo biti Kristovi, ako želimo dati svjedočanstvo Krista, a želimo dati svjedočanstvo Krista, i ako želimo pokazati svijetu da smo doista pomazani Duhom Svetim, da smo opremljeni darovima Duha Svetoga, onda ćemo u svim tim i gladnim, i žednim, i siromašnim, i obespravljenim prepoznati samoga Krista. Na koncu, prema svjedočanstvu Evanđelja Matejevog 25. glave, konačni sud, krajnji sud, kada ponovno dođe u slavi suditi žive, biće upravo po tome. Jesi li me pohodio, jesi li mi pomogao, jesi li me nahranio, jesi li me obuo, jesi li mi i to. Prema tome, slažem se u ovom slučaju, međutim, Božja svemoć ne može biti ekskulpacija ili isprika za ono što smo mi dužni učiniti i za način na koji se Bog nama očitovao. A Bog nam se očitovao upravo tako da se u Isusu Kristu sjedinio i poistovjetio sa svom tom ljudskom bijedom i da je rekao što god učiniste jednome od najmanje braće meni učiniste. Imamo još nekog na telefonskoj liniji. Halo, dobra večer. Halo, dobra večer. Izvolite, uvijek izvolite. Recite mi, molim vas, manje više, to mi sve nešto znamo, ali htjeli bi pitati nešto. Pitajte. Kako je razlika između Duha Svetoga? Da li je to moguće uzdjelovljenje i duše? Neka nam to malo pojasni. Aha, sad ćemo čuti šta kaže profesor Matulić o tome. Utjelovljenja Duha Svetoga i duše, dakle, odnos... Prema svjedočanstvu... Recimo Ivanova evanđelja, Ivanov prolog nam sjajno govori o tome kako se vječni logos, riječ, to je vječna riječ očeva, to je Božja riječ pisana velikim slovom, tako dala skratiti kako to čitamo briljantno u teologijama i tumačenjima crkvenih otaca, dala se skratiti, dala se umaleniti, da je stala u jednu pojedinačnu ljudsku narav. U Isusu iz Nazareta. Vječna riječ očeva po kojoj je sve stvoreno, po kojoj je sve sazdano, vidljivo i nevidljivo. Na nebu i na zemlji. Sve što jest, duguje njoj to bivstvo. Tu kvalitetu da jest, da postoji, da bude. To je riječ. Ona je tako se skratila, tako je postala malena u Isusu iz Nazareta. I bila je tada u Nazaretu. Tamo ovi koji su živjeli ovdje u ono vrijeme na ovim prostorima, da su... upoznali bili tu istinu, mogli su poći tamo vidjeti tu vječnu riječ očevu kako hodi u ljudskom obličju među nama, u obličju Isusa iz Nazareta, rođenog od ponizne djevice Marije. To je vječna riječ koja je uzela tijelo. Međutim, Isus sam u istom Ivanovom evanđelju će jasno potvrditi kada govori, kada objašnjava učenicima što je istinsko bogoštvo. Koje je i na koji način mi doista možemo istinski se klanjati Bogu, slaviti Boga. Jer Bogu dugujemo kult latrije i to u najizvrsnijem smislu riječi. Dakle, samo se Bogu klanjamo. Samo Boga slavimo. To je ono što nas po vjeri i nadi ljubavi koje smo primili i po samoj Božjoj riječi, riječi Svetog Evanđelja, zapravo uči da kako ćemo se obhoditi s Bogom. Isus kaže, oni koji se klanjaju Bogu, neće se više klanjati ni na ovom mjestu, ni na ovoj gori, ni u ovom hramu, nego od sada će se istinski klanjatelji Bogu klanjati Bogu u duhu i istini. I na drugom mjestu, Boga nitko nikada ne vidje. To je još uvijek prolog. Jedinorođenac, sin koji je izišao iz krila očeva, koji se je utjelovio, ta vječna riječ očeva koja je uzela ljudsko tijelo, uzela ljudsku narav, s njome se sjedinila da je nije poništila. I da se s njom nije izmiješala pa je nastao neki miš-maš, jer je on je ostao pravi Bog. I postao je pravi čovjek. I ne samo pravi čovjek, nego savršeni čovjek. On je homo perfectus. U njemu mi zapravo možemo upoznati što znači biti čovjek. Što znači biti istinski čovjek. Po Bogu i Božjem naumu i Božjoj volji. Od njega to možemo naučiti. On će reći da Boga nitko nikada ne vidi. Bog prebiva u nedostupnu svjetlu.
Bog je duh i koji se klanjaju Bogu i istini, treba da mu se klanjaju. Dakle, u kršćanskoj objavi samo se druga božanska osoba utjelovila. Samo je vječna riječ očeva, vječni sin Boži, uzeo u punini vremena ljudsko tijelo, utjelovivši se po Duhu Svetom u krilu ponizne djevice Marije i od nje je bio rođen i nama se je pokazao kao pravi čovjek, kao potpuni čovjek u Isusu iz Nazareta. Duh Sveti je sišao. Duh Sveti je sišao nad apostole. Duh Sveti je došao kao huk, kao vjetar. Zato i u hebrejskom ruah i u grčkom anemos ili još pneuma, i vi ste spomenuli riječ duša referirajući se dakako na jednu od entitativnih ili tiga konstitutivnih elemenata našega ljudskoga bića, a to je duša, to je duhovna dimenzija, to je duhovna dimenzija, vi govorite o mogućnosti da ga vidimo u materijalnom obliku, da se materializira. Ne može se materializirati. I znademo da naš gospodin, pošto je treći dan uskrsnuo od mrtvih i pošto smo jučer slavili njegovo slavno uzašašće kocu, vratio se tamo odakle je došao i on jest sada i naše čovještvo ponio. On je prvi čovjek u presvetom trojstvu. On je prvi čovjek u raju, prvi čovjek u zajedništvu života s Bogom. Isusovo čovještvo. Isusovom čovještvu dugujemo isto klanjanje, isto poštovanje koje dugujemo i njegovom božanstvu. Jer se to njegovo čovještvo sjedinilo s tim božanstvom, ne pomiješavši se. Ali ipak samo se sin Boži utjelovio. I utoliko u sadašnjem proslavljenom stanju, naravno, mi ne možemo materijalno zamišljati, a pogotovo u kršćanskoj tradiciji i samoj kršćanskoj objavi, duh uvijek ostaje duh. Nematerijalni. Bog uvijek ostaje duh, apsolutni duh. Nitko ga ne može vidjeti. No znademo, dopustite mi, dolazimo sada do razuma ili do onoga što je zanimljivo. Golica, dar Duha Svetoga, to je naš um, umnost. Kaže apostol Pavao u 1. Korinčanima 2.19 dalje, nego kako je pisano, što oko ne vidje i uho ne čuje, u srce čovječe ne uđe, to pripravi Bog onima koji ga ljube. A nama to Bog objavi po duhu, jer duh sve proniče i dubine Božje. Jer tko od ljudi zna što je u čovjeku osim duha čovječega u njemu? Tako što je u Bogu, nitko ne zna osim duha Božjega. A mi ne primismo duha svijeta, nego duha koji je od Boga, da znamo čime nas je obdario Bog. Dakle, duh sveti. Zapravo, pitati se o mogućnosti materializiranja ili utjelovljenja duha svetoga, pa i na način da se on utjelovljuje u nekakva ljudska psihička stanja, ljudske psihičke doživljaje, bez obzira što bi na koncu označavalo nekakvo heretičko, teološko mišljenje i zastupanje, ipak vidimo da je bolje da Duh Sveti ostane Duh Sveti. Jer upravo po tome što Duh Sveti ostaje Duh Sveti, nama dolazi ono što je vlastito samo Bogu. I nama upravo po Duhu Svetom, koji je Duh Boži, Duh Kristov, posreduju se ova otajstva koja su samo Božja. Jer kako kaže Pavao ovdje briljantno, tko drugi u čovjeku može ispitati što je u čovjeku ako ne duh čovjekov? Mi, vlastitom nutrinom, vlastitom introspekcijom, vlastitim sposobnostima, intelektualnim, duhovnim, afektivnim, emocionalnim, možemo preispitivati što nosimo u sebi. Pa ako je tomu tako u čovjeku, koliko li je više onda kada primimo duha Božjega, duha svetoga, da onda pomoću toga duha možemo ponirati u samo Božje otajstvo. I to je ono što ljudsko oko nije vidjelo, što ljudsko uho nije čulo, što ljudsko srce, kako nije još u njega nije ušlo, to je Bog za nas pripravio. A nama je to objavio duh. Nama se to daje po Duhu Svetom. Zato nikakvo čudo da nam je potreban razum ili um
kao dar Duha Svetoga, da nam ne ovaj kojega mi oblikujemo u predškoli, pa osnovnoj školi, pa srednjoj školi, pa fakultetu, pa znanstvenim radom, pa imamo genijalce kakvi su Nobelovci, pa imamo genijalce kakvi su vrhunski znanstvenici, imamo genijalce kakvi su sveučilišni profesori, srednjoškolski profesori, osnovnoškolski nastavnici. Na koncu konca danas je poželjno biti visoko obrazovana osoba ukoliko želiš konkurirati i sačuvati na neki način svoje dostojanstvo, jer barem izrabljivat ćete, ali ćete platiti jer imaš visoku školu i to. Ako nisi završio visoku školu, ne samo što ćete izrabiti, nego te neće ni platiti jer nisi obrazovan. I to su naša ljudska posla, vidite. A mi možemo primiti od Duha Svetoga sam božanski intelekt, sam božanski razum i što primamo? Primamo ono što je vlastito samome Bogu. Da možemo spoznavati kao što Bog spoznaje. Da možemo rezonirati kao što sam Bog rezonira. Da možemo umovati kao što sam Bog umuje. To nam se daje po daru Duha Svetoga, a to je razum ili intelekt. Jel slušate što govorim? Da ne bi slučajno ispalo da ja pričam nebuloze. Da vi slušate i kažete, je, doista to su nebuloze. Ne! Ako se radi o daru Duha Svetoga razumu, umu, i ako je to ono što je vlastito samo Duhu Svetom, a to znači Bogu, onda mi ne možemo a ne primiti od Duha Svetoga ono što je njemu vlastito. U ovom slučaju to je jedan od darova, a to je taj um, to je taj razum. I što bi još jedan razum pored moga ljudskoga razuma, ukoliko mi ne bi omogućio da ja dođem do drugačijih spoznaja, do drugačijih znanja, do onoga do čega ja sa svim našim ljudskim genijem, sa svim instrumentarijima znanosti, tehnologije, sveučilišta, istraživanja, svih mogućih investicija, mi nikad do toga ne bismo doprli. Nego bismo, možemo doprti samo ukoliko nas Bog po svome svetom duhu opremi i učini onda dionicima. Evo to je kad Pavao kaže, pa duh Boži onda ispituje i same dubine Bože. Mi imamo božansko znanje, božanski razum u nama. Sjajno. Znate što, nećemo ići na ovu pauzu glazbenu sada, ovo nam je jako zanimljivo, a imamo i nekoga na telefonskoj liniji pa ćemo radije primiti poziv. Možemo bez pauze, je li tako profesore? Možemo, naravno. Izvolite, dobra večer, halo, čujemo li se? Halo, dobro večer. Hvala na strpljenju i strpljivosti. Nisam htio prekidati profesora Matulića. Izvolite, možete postaviti pitanje. Hvala. Faljen Isusi Marija. Uvijek. Zovemo iz Zagrebačke Dubrave. Andretić je Mario na telefonu. Mario, pomoći. Dajte da vas nešto priupitam. Ne znam koliko ima veze sa temom. Čujem da razgovarate o Duhu Svetomu. Ali ima veze sa mudrošću. Dobro. Dajte mi recite, ima jedno 6 mjeseci da sam naišao na Metamorfoze kulture u knjižnici. To je vaša knjiga što ste napisali, jel? Je. Tako glasi naslov, da. Da, tako glasi naslov ovoga. Jedno je, mogu reći da ju nisam do kraja pročitao, nakon jedno 100 stranica sam ju vratio, to je negdje od 800 stranica knjiga. Jednostavno nisam imao samo discipline da ju pročitam do kraja. Pa sam vas htio zamoliti da date neki kratki sadržaj, da samo nekako pojasnite što je unutra. Dobro. Može, shvatili smo. Hvala vam, Mario, na javljanju. Smijem? Naravno. O svojom temi. Dakle, knjiga Metamorfoze kulture sva je prožeta osnovnom, jednom od najosnovnijih poruka koju nosi u sebi pastoralna konstitucija Gaudium et Spes, radost i nada Drugog Vatikanskog koncila o crkvi u suvremenom svijetu, gdje će u premiumu ili u uvodnom dijelu koncil govoriti o dubokim preobrazbama, dubokim transformacijama, sveobuhvatnim preobrazbama, cjelovitim preobrazbama što se danas događaju u suvremenom svijetu. I onda će zapravo ukazivati u nastavku
razrade sadržaja te pastoralne konstitucije, što je već jedan genus literarium novum, jer obično su koncilske konstitucije, samo konstitucije i one uvijek imaju doktrinarni ili dogmatski karakter. Ovdje se onda napravila distinkcija sa ovom pastoralnom konstitucijom, pa onda imamo dogmatsku konstituciju i dakako ovu pastoralnu, gdje razrađuje dalje u čemu se očituju te duboke preobrazbe. Ovdje metamorfozes ili transformaciones, transformatio latinski ili ona prva grčki, govori da se doista ne mijenja samo površina, da nije promjena samo izgleda, nego da se nešto iznutra mijenja, da se događaju doista duboke promjene, da se događaju tako duboke, tako opsežne, tako cjelovite promjene da i svijet stvari, i svijet ljudi, i svijet prirode više se niti doživljavaju, niti uzimaju onako kao što je to bilo u prošlosti. Što to govori? To govori da valja onda poduzeti jedno teološko istraživanje, da se treba odvažiti na taj jedan naporan, zahtjevan, ali jako zahvalan put, da mi onda na primjeru pojedinih segmenata našeg ljudskog života, naših ljudskih djelatnosti, vidimo koje su se to duboke preobrazbe, koje su se to duboke metamorfoze dogodile. I evo, u knjizi Metamorfoze kulture, od preobrazbe crkvene svijesti, društvene svijesti, etičke svijesti, bioetičke svijesti, znanstvene svijesti, političke svijesti, nižu se istraživanja koja pokušavaju približiti kroz alate teologije i teološkog istraživanja vjernicima, ali svim ljudima dobre volje, kako to promatrajući očima vjere, očima nade i ljubavi, te današnje duboke promjene, što mi vidimo, što mi otkrivamo. A dakle, da ne ostanemo samo zatečeni, da ne ostanemo samo s otvorenim ustima, ajme meni što se ovo događa, da ne budemo samo preplašeni, nego da vidimo da smo sposobni i razumjeti tu zbilju. I ne bez povezanosti sa darovima Duha Svetoga. Jer ono što pomaže teologiji jesu upravo darovi Duha Svetoga. I razum, i znanje, i mudrost, i savjet, i odvažnost, odnosno jakost, i da ne nabrajamo dalje. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobro večer. Hvala mi, Isuse Marija. Uvijek, izvolite. Evo, ovdje je Vedran iz Klonovnika, iz Hrvatskog Zagorja. Izvolite. Evo, imam jedno pitanje vezano za Duha Svetoga, za cijenjenog našeg teologa Tončija Matulića. Pa evo, konkretno, Isus kaže da grijeh protiv Duha Svetoga je jedini grijeh koji se neće oprostiti, jel na ovome svijetu ni na drugome. Pa mene zanima kakav je to grijeh, koji bi bio primjer toga grijeha i zašto je tako strašan da ga Bog sam ne želi oprostiti? Sjajno pitanje, hvala. Vedrane, genijalno. doista zadivljen sam pitanjem i načinom na koji ste to učinili. Da, zbog čega? Zbog toga, kaže, grijeh protiv Sina Čovječega će se oprostiti, ali grijeh protiv Duha Svetoga se neće nikada oprostiti. Dakle, neoprostivost seže i u samu božansku vječnost, tamo u more milosrđa. More milosrđa stoji bespomoćno pred tim. Zašto? Zato jer se dokida sama pretpostavka. Evo, grijeh protiv Duha Svetoga jest grijeh u najeminentnijem smislu riječi. Grijeh protiv Duha Svetoga jest grijeh u najeminentnijem smislu riječi, što znači da mi grijehom protiv Duha Svetoga dokidamo svaku mogućnost milosti. Jer upravo cjelokupni život crkve, cjelokupni život vjere, cjelokupni život kršćanstva, cjelokupna objava događa se u sferi duha. Sve je to djelo Duha Svetoga, sve je to djelo Duha Božjega, Duha Kristova, jer Bog je duh. I ukoliko mi sagriješimo protiv Duha Svetoga u smislu da zaniječemo samu mogućnost da budemo Bogom određeni, Bogom posvećeni, da primimo milost koja nam je dana u Kristu, a to je milost na milost, to je milost našega otkupljenja i spasenja. Mi smo dokinuli samo mogućnost. Kako će ti netko oprostiti kad si ti dokinuo mogućnost oproštenja?
I utoliko razumijemo da taj grijeh mora ostati neoprostiv. Jer smo dokinuli mogućnost oproštenja. Ako sagriješimo protiv Sina Čovječega, a to je mesijanski naslov, ako sagriješimo protiv Isusa Krista, Sina Božjega, još uvijek nam se može oprostiti jer nam Duh Sveti priskače u pomoć. Duh Sveti nam pripravlja srce za kajanje, za vapaj. Gospodinu, oprosti meni svome grešnom sluzi. Ali ako smo sad grešili protiv Duha Svetoga, zanijekali Duha Svetoga, više se nemamo kome obratiti. Mi smo zadnju crtu obrane poništili, zanijekali. I zato taj grijeh protiv Duha Svetoga prema svjedočanstvu Evanđelja ostaje neoprostiv. Sjajno. Imamo ponovno nekog na liniji. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Pađe si Marija. Uvijek, izvolite. O, kratko pitanje. Može. Šta mislite, da li možda sveta potvrda Duh Sveti koji se prima sa negdje 14, negdje 16, 17 godina, da li je to možda predano? I evo ljudi, na primjer, ja osobno kad sam ga primio, nisam bio svjestan šta sam primio. Da li je to možda razlog zašto danas su ljudi zatvoreni Duhu Svetome i ne vidimo tolike čuda Duha Svetog preko ljudi. Tako da, eto, još bih samo spomenuo i da li se možda treba još veći naglasak staviti možda na Djevicu Mariju koja je to nekako uzor forma i koja je najbolje primila Duha Svetoga. Hvala vam na pitanjima, također su odlične. Da? Polazeći od ovog drugog, svakako, Marija je osinjena Duhom Svetim, Marija je božanskim sjemenom po Duhu Svetom oplođena. U svome krilu je začela vječnu riječ očevu. Ono što proizlazi iz same punine Božije, iz samog otajstva Boga trojstvene ljubavi, Oca i Sina i Duha Svetoga. Otac šalje Sina. Sin dolazi po Duhu Svetom, nastanjuje se u krilo Djevice Marije. Ona koja, dakle, nije samo Kristotokos, Isokokos, nego je ona u istinu i Teotokos. Ona je Bogorodica jer je u svome krilu nosila vječnu riječ očevu koja se utjelovila, uzela je samu ljudsku individualnu naravu Isusu iz Nazareta. Ona je tog Isusa rodila. Tog čovjeka Isusa iz Nazareta koji je istom i pravi Bog. Evo, i utoliko je ona najizvrsniji hram Božji. Ona je najizvrsnija u redu svega stvorenja. Ona je doista Bogomajka, majka svakog od nas, majka crkve. I slažem se s vama da se upravo na primjeru i uzoru blažene Djevice Marije, majke Boga i gospodina našega Isusa Hrista, može govoriti o veličini dara Duha Svetoga, o dijelu što ga je Duh Sveti pripravio i izveo u njezinom životu, o darovima Duha Svetoga koji su u njoj bili. Nije puno govorila u Novom Zavjetu, nisu joj dali da previše govori, ali ono što je rekla je briljantno. Bilo u obliku pitanja kako će to biti kad ja muža ne poznajem, bilo u obliku molitve i onih himni što ih je sama izricala i vidimo kolika je dubina vjere, bilo u onome učinite što god vam kaže što je trebalo i bilo je geslo za susret Hrvatske katoličke mladeži koji se zbog pandemije koronavirusa nije održao sada u Zagrebu. Mislim da je A prvo pitanje gledatelja, dakle, što se tiče samog sakramenta, svjesnosti... Prvo, evo, da, aludira nam vječiti problem. Vječiti problem, vraćamo se i na sam redoslijed sakramenata, vraćamo se i na dobu kojem se primaju sakramenti. Nije ništa to neumjesno pitati se o tome je li krštenje male djece još uvijek najprikladnije i tako, iako imamo duboku, prokušanu, provjerenu, još od tamo 5. 6. stoljeća prakticiranu tradiciju krštavanja male djece i tako dalje. Naravno, ako ćemo pravo govoriti, malu djecu krštavamo uvijek u vjeri roditelja. Dakle, roditelji su ti koji svojom vjerom, svojim svjedočanstvom, svojim primjerom, svojom nazočnošću, svojim životom, svojom vjerodostojnošću, svojom odgovornošću garantiraju za ono što to malo, još nesvjesno, nedoraslo dijete prima sakrament krštenja. Kao i ovo pitanje, je li sakrament potvrde, kojega nazivamo sakramentom kršćanske zrelosti,
a kojega kaže sam gledatelj, svjestan je da ga je primio, ali nije svjestan možda što je primio. Ma mi se nekad zezamo na slavljima svete potvrde, na ručkovima, kaže ovo je svećani oproštaj od crkve uz službeni biskupski blagoslov. Znademo da ih pokrizmamo uglavnom ovdje, na sjeveru se to događa subotama, jel tako, i drugim danima, ali najčešće subotama i tako dalje, već sutra dam u nedjelju, dan gospodnji je, obveza je doći na svetu misu. Kad ćeš doći na svetu misu, ako ne tada kad si pun duha svetoga, sada kad si postao kršćanski zreo, kada preuzimaš odgovornost, sada da samo u Euharistiji prepoznaješ izvor i vrhunac svekolikog svoga kršćanskog života, da se moraš doći nahraniti, napojiti, osnažiti, da se moraš doći pokazati u zajednici, pokazati to zajedništvo crkve, tebe nema. I nećeš ga više vidjeti po svojoj prilici do priprave za brak. To nam je ta okolnost. I onda kad mi kažemo to je sakramenat kršćanske zrelosti koji se na koncu potvrđuje prema praksi, prema onome što dobivamo u povratno, kao sakramenat kršćanske nezrelosti, jer oni onda se upravo počimaju ponašati nezrelo. Naravno, ovo može zvučati kao jedna nepravedna i nepoštena generalizacija, ali ipak razumijemo se i znademo da nam iskustvo otprilike se podudara sa ovim mojim opisom. I utoliko doista bi trebalo puno više, evo, govoriti. Vi ste, gospodin Pavičić, krenuli od činjenice koliko valoriziramo u crkvi darove Duha Svetoga, koliko cijenimo. I mi vidimo koliki je to potencijal. Mi vidimo zapravo da ovo nije, ali ovo nije vlastito samo nekih koji su završili teologiju, koji su postali vjeroučitelji, svećenici, biskupi koji su primili puninu Duha Svetoga po sakramentu, trećem stupnju svetoga reda, odnosno primivši biskupski red. Oni koji su biskupsko ređenje, pa onda oni koji su se još dalje bavili teologijom, pa oni koji su angažirani u smislu teološke literature, duhovne literature. Ne! Darovi Duha Svetoga su darovani svima koji su pomazani Duhom Svetim, a to je ponajprije dar crkvenoj zajednici u cjelini, jer je Duh Sveti porodio crkvu odozgo, Duh Sveti je sišao na zajednicu, na crkvu, a onda je to dar i svakom pojedincu. Dakle, svaki pojedinac koji je pomazan Duhom Svetim, koji je kršten i krizman, primio je darove Duha Svetoga. I svaki može računati s tim da ukoliko surađuje, ukoliko je otvoren, ukoliko ih prima u toj gratuitnosti, u toj besplatnosti, u toj darovanosti, da može onda i on činiti ista djela kao što nam je gospodin obećao. Vi činit ćete ova djela i činit ćete još veća. Dakle, mi smo opremljeni darovima, on nam ništa nije uskratio, sve nam daje. Evo, samo je pitanje da li i koliko se mi njima služimo. Mm-hmm. Imamo još jedan poziv. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, ovdje je Davor, hvala, nisam si Marija. Uvijek, izvolite, Davore. Evo, samo nemam pitanja, razmišljanja, ova prva Korinčanima 12, znate, o duhovnim darovima. Kaže, od 4. do 6. stiha, kaže, milosni su darovi različiti, ali isti duh, sveti. Različite su i službe, ali je isti gospodin, Isus Krist, i različiti su učinci, ali je isti Bog. I onda sam razmišljao da je Pavle već tu na početku u Korintu postavio Sveto Trojstvo kao temelj života u crkvi. Bravo. Halo? Bravo, da, to je to, Davore, tako? Da, ali samo kratko pitanje. Boga niko nikad nije vidio, ali me zanima ono u Starom Zavetu kad su oni 70 starješina gledali, jeli, pili i molili Boga. To me taj komentar ne mrem naći, nigde nešto me tu fali. Možete mi objasniti, znači oni su motrili, jeli, pili i motrili Boga 70 starješina. Ne znam, knjiga Izlaska ili Brojevima, evo, toliko. Evo, hvala vam na odgovoru. Pozdrav, lako noć. Hvala vam, lijepo. I mi možemo motriti Boga i Božje otajstvo. Jer po Duhu Svetom i po njegovim darovima, po milosti koju smo primili, doista, oni nas osposobljavaju da možemo motriti božansko tajstvo. Dakle, nije riječ o tome da mi ne možemo vidjeti Boga, nego ga možemo vidjeti samo na način koji nam je primjeren, koji nam je omogućen. Primjerice u 1. Korinčanima, koji ste spomenuli, 13. glavi, da sada otajstvo Boga promatramo kroz zrcalo, u zagonetki, a onda ćemo ga gledati licem u lice. Dakle, spoznat ćemo ga i vidjeti onakvim kakav on jest. Dakle, po daru vjere,
po daru nade i ljubavi, po milosti koja nam je dana, po Duhu Svetom koji nam je dan, po darovima Duha Svetoga koji nas onda osposobljavaju, mi doista možemo motriti Božje tajstvo. Ali ne motrimo Božje tajstvo kao što motrimo jedni druge, kao što ja vidim vas ovdje i vi vidite mene. Nego je to doista u drugom redu, to je u redu milosti. To je uistinu u tom duhovnom redu i tom duhovnom redu koji proizlazi iz duha čovječega, da duh ispituje ono što je u nama vlastito i što je nama intimno. Nego to je duh Boži, duh sveti koji nama omogućava da mi možemo već sada vidjeti ono što je Božje, ali vidjeti očima vjere. Vidjeti očima milosnim, i te oči zovemo oči vjere, oči Duha Svetoga, da možemo promatrati, recimo gledati Isusa u evanđeljima od početka do kraja i u njemu prepoznavati Sina Božjega. Sjećate se ono kod Cezareje Filipove kad je pitao svoje učenike apostole, kaže, gledaj, što ljudi kažu, tko sam ja? Onda kažu ljudi, neki kažu da si ovaj, drugi kažu da si Jeremija, jedni kažu da si Ilija, netko od proroka i tako dalje. On kaže, a vi, što vi kažete, ko sam ja? Petar prihvati i reče, ti si Krist, pomazanik, sin Boga živoga, ali on mu uzvraća, blago tebi Šimune, sine Jonin. Još, ga, još je ovo jedan, možemo tako reći, uvjetno posprdni naziv. Ono još, ne samo da si ti čovjek, nego si ono baš odviše ljudski Šimune. Ali vidiš, rekao si nešto što ti nije dano od puti, ni od krvi, što nisi primio od volje muževlje, što nisi primio od roditelja, nego ti je dano od Oca Nebeskoga. To je milost. Evo, u Isusu iz Nazareta, sinu Marijinu, možemo prepoznati vječnu riječ očevu. Možemo prepoznati sina Božjega. Zahvaljujući upravo milosti. Jer milost u nama stvara te oči, oči vjere, kojima mi možemo onda promatrati to Božje otajstvo. Imamo još jedan poziv. Mislim da će ovo biti posljednji večeras. Izvolite. Halo, dobro večer. Fađen Isus i Marija. Uvijek je. Ovdje Kate. Ja sam jedno davno slušala Franju Kufarića, pokojnoga našega, lako pokojnoga, da je to dobro moliti sedam darova Duha Svetoga. Sedam oće naša, zdrava Marija i slava Otcu. Ja to molim svaki dan. Svaki dan molim, ali ne namjenjujem ni našto. Sad ja pitam evo našega profesora kako bi ja, mogu li ja namijeniti za zdravlje ili ovako. Zašto bi namijela za obitelj ili za obraćenje grešnika, za potrebite, za zbunjene, za sumnjivce, za obraćenje nevjernika, za pravdu u društvu, za osviještenost naših političara da budu osjetljivi za zajedničko dobro, za solidarnost, za pomoć roditeljima u odgoju djece. Imate more nakana doista. Dakle, lijepo je da molite sedam oče naša, sedam zdravima i slava Otcu po modelu sedam darova Duha Svetoga. Evo, neka onda Duh Sveti prožme one stvarnosti koje ćete vi u vašoj nakani, u vašoj molitvi, za koje nakane ćete vi moliti. Apsolutno, kako ne. Poželjno je. Imamo još nekoliko, i molite za me. Imamo još nekoliko minuta do kraja. Samo bi da ne ostanemo dakle, dužni, baš ono najdužniji. Spomenuli smo i plodove duha, dakle ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, dobrotu, vjernost, krotkost, umjerenost. Dakle, to je jedan drugi set koji dolazi na neki način. Tako je, razlikujemo darove od plodova, odnosno plodove od darova. Ako su darovi, to je ono što nam daje Duh Sveti. Mi ovo ne možemo imati. Mi možemo biti filozofi, mi možemo stjecati ljudsku mudrost, ponavljam, znanje, znanost. Mi možemo imati Andreju, mi možemo imati hrabrost, odvažnost, mi možemo biti nabildani, jaki, odvažni, ići u rat, skakati u vodu, spašavati utopljenika i tako dalje. Dakle, mi možemo imati sve ove kvalitete kako su ovdje naslovljene i to. Međutim, mi ne možemo imati ove stvarnosti koje su božanske, koje pripadaju samo Bogu i to koje su upravo na najeminentniji način tako u Bogu. Dakle, može nam ih dati samo Duh Sveti.
mi ćemo primiti Božju mudrost i ona utoliko postaje Božji dar, mi ćemo primiti božanski intelekt i on u nama ostaje Božji dar, mi ćemo primiti božanski savjet i mi ćemo on ostaje Božji dar u nama, mi ćemo primiti Božju odvažnost, Božju snagu, Božju jakost. Ali se mora oploditi. Mislim. Tako je. E sada, to se gledom na darove. Gleda na plodove, gledajte. Kad gledamo stablo kruške, rađa plodovima kruške. Kad gledamo stablo jabuke, rađa će plodovima jabuke. Kad gledamo ljude, ex homine homo, rađa će ljude. Dakle, svaki rađa u svome redu. Svaki rađa svojom vrstom. I utoliko, nesumnjivo, Duh Sveti omogućava plodove. U tradiciji crkve, upravo na temelju Novoga Zavjeta, nabrajalo se 12 plodova Duha Svetoga. Ma ima 1212 plodova Duha Svetoga. Što su plodovi Duha Svetoga? Plodovi Duha Svetoga su doista ono i samo ono što Duh Sveti začima u nama, što Duh Sveti omogućava da u nama raste i da se u nama oplodi, da u nama dade svoj rezultat. Naravno, ovih 12 nam govore na najizvrsniji, na najprimjereniji način onome što pripada Duhu. I blagost, i nježnost, i mirotvorstvo, i dobrohotnost. Dakle, sve ono što nesumnjivo po svom obliku, po svom sadržaju, jest primjereno Duhu Svetom, kao tvorcu, kao začetniku, kao onome koji omogućava da se to u nama rodi i oplodi i na koncu onome što priliči. I zapravo tih 12 nabrojenih jest 12 vrlina našega gospodina Isusa Krista i tko bi htio se pozabaviti, a davna je to i misao ovog vašeg večerašnjeg blagoglagoljivog sugovornika, da se upravo vrline gospodina našega Isusa Krista predstave na najizvrsniji način upravo kroz ono što su plodovi Duha Svetoga. Jer u njemu je savršeno su prisutni i darovi Duha Svetoga i dakako i svi plodovi Duha Svetoga, nabrojeni i nenabrojeni. Jasne. Isus Krist. Evo nas, 2 minute do kraja. Molim vas za molitvu za sve naše gledatelje, njihove nakane i blagoslov na kraju večerašnjeg emisije našeg ovako jako lijepog i sadržanog druženja. Gospodine i životvorče, duše sveti, ti si na početku njegova javnog djelovanja pomazao Isusa. On je bio ispunjen tobom. Ti, duše, Isus, sa Sine Boži jednoste. Tako smo i mi na početku našeg kršćanskog hoda pomazani tobom, duše sveti. Molimo te da nam udijeliš svoje darove i da po tvojim svetim darovima, koji nisu ništa drugo nego sudjelovanje u samom božanskom životu, možemo donositi plodove, tvoje plodove. To te molimo po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas i čuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Hvala vam najljepše na gostovanju, na ovako sadržanoj emisiji. Hvala vama, gledatelji, na ovako dobrim i odličnim pitanjima. Vidimo se ponovno u Moru milosrđa za 2 tjedna. Želim vam laku noć i blagoslovljen i ugodan vikend i nedjelju koja je pred nama. Hoću li
Srce povjerenjem
Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Gospodine svemogući Bože, trojedini Bože, Sveta Trojica, Oče i Sine i Duše Sveti, Stvoritelju, Otkupitelju i Branitelju, Ti, bez početka i bez kraja, postao si Alfa i Omega, početak i kraj svega. Učini, Gospodine, da svaka naša čežnja, svaki naš nedostatak, svaka naša rana nađe u Tebi svoj mir. Ti si iskon. Ti si istok. Ti si izvor. Sve rijeke traže Tebe. Svako biće živi u Tebi. Kao što ne mogu bez zraka, ne mogu ni bez Tvoje ljubavi, Gospodine. Tvoja crkva, Gospodine, pred Tobom stoji i slavi Tvoju ljubav. I slavi Tvoju vjernost. I slavi Tebe, koji je sama utjeha i sami mir. Gospodine, večeras želim biti s Tobom. I želim Tebi prinijeti sve ono što nosim na srcu. Želim Ti, Gospodine, prikazati sve ono koje volim. I želim, Gospodine, Ti dati sve ono što ne razumijem, ne shvaćam, ne prihvaćam. Gospodine, znam da ponekad govorimo bez veze, tražimo bez veze, paničarimo bez veze. Ali Ti si tu. Svejedno slušaš, uvijek čekaš i uvijek si spreman postati dar. Ti, Gospodine, obznanio si nam svoga Oca. Ti si razgoličio svoje srce i dao si nam sve. O, Gospodine, svemogući Bože, Bože Oče, Bože Sine, Bože Duše Sveti, dođi, zemlja vapije, jer je žedna Tvoje milosti. Pokušali smo, Gospodine, svojim snagama, pokušali smo, Gospodine, svojim trudom. Pokušali smo, Gospodine, ali nismo nigdje stigli. Ti si vjeran Bog. Ti si Bog koji ne posustaje. Ti si Bog koji ostaje vjeran. Hvala Ti, Gospodine. Slavimo Te, Gospodine, jer Tvoja ljubav nema kraja. Slavimo Te, Gospodine, jer si slab na milosrđe i želiš praštati uvijek i svakome. Evo, Gospodine, na koljenima stojim i osluškujem i gledam i puštam zrake Tvoje ljubavi, zrake Tvoje milosti da prođu
kroz pukotine moga srca. Dođi, Gospodine, Maranata, jer bez Teba ne možemo ništa. Dođi, Gospodine, budi s nama, jer to si i obećao. I vjerujemo da po svetoj Euharistiji to i činiš. Kralju
Neću vas ostaviti siročad. To si obećao, Gospodine, nama. Ja sad odlazim, ali dobro je za vas. Jer ću vam poslati drugoga branitelja. Ja sam s vama. Do na kraj svijeta. Idite i učinite učenike sve narode. To smo, Gospodine, čuli. Ovih dana si crkvi svoje govorio. Da ne gledamo više u zrak, jer nisi tamo. Ti si otišao Ocu, otišao si u nebo, otišao si tamo onomu koji pripadaš. A mi, tvoja zajednica, učenici okupljeni oko Marije, ostali smo u zajedništvu i molitvi. Zajedno s tobom. I gdje mi idemo, ideš i ti. I gdje ti ideš, mi ćemo za tobom. Gospodine, kako nam je često teško to razumjeti. Ne razumijemo tvoje riječi, ne razumijemo ono što si nam rekao, samo vidimo, osjećamo, znamo, a prečesto zaboravljamo tvoje riječi i zaboravljamo se pouzdati u tebe.
nama se čini kao da često nisi ovdje. Nama se čini da u nekim trenucima smo ostavljeni sami. Kad nam sve ide, kada grabimo, trčimo, planiramo, osvajamo, uspijevamo, onda često, Gospodine, zaboravljamo na tebe. Zaboravljamo reći hvala. Zaboravljamo tražiti blagoslov na naš plan, na našu inicijativu. Jer mislimo da to tako mora biti. Mislimo da ovisi o meni. Gospodine, i kad razgovaraš s Otcem, ti misliš na nas. Gospodine, kad se spremaš otići na križ, i tada misliš na nas. I odlučno grabiš. Ideš. Ideš proslaviti Oca svoga i On će proslaviti tebe. Što je to slava Božja? To je sama ljubav. To je ljubav Oca prema Sinu. I ljubav Sina prema Ocu. I u toj ljubavi smo opet mi. U najtežem trenutku svoga života, Gospodine, ti misliš na nas. I ne samo na one koji su bili s tobom, nego i na one koji će doći. Jer sve tvoje očevo je. I sve očevo je tvoje. Gospodine, ne dopusti ikada da se odvojim od tebe. Jer nema te slabosti, nema te krhkosti, nema te gluposti, nema toga grijeha koji me može udaljiti od tvoje ljubavi. Drž me, Gospodine, blizu. Budi uvijek blizu da te mogu uhvatiti za tvoje halje. Da se mogu čvrsto držati, pa makar u zadnji tren. Pa makar samo kad mi škripi. Gospodine, ti poznaješ braću svoju. Gospodine, ti znaš sve. I opet nas ljubiš. I opet nas spašavaš. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, Gospodine, jer tvoja ljubav kraja nema. Tvoja ljubav granice nema. I stoga tebi predajem sve. Svaku ranu. Svaki strah. Sve ono što jesam i što imam. One koje ljubim. Predajem ti, Gospodine, i svoju prošlost. Predajem ti, Gospodine, i svoj danas. Predajem ti, Gospodine, i svoje sutra. Jer znam da u tebi ima mjesta. Jer znam da ti si Bog s nama i Bog za nas. Jer znam, Gospodine, da je Emanuel je ime tvoje. Jer znam, Gospodine, da Isus ti je ime. Gospodine, dopusti mi da poput djeteta u naručju svoje majke zaspim mirno večeras. Dopusti, Gospodine, da sklopim oči svoje znajući da se prepuštam ljubavi. I što mi tko može? Moja prošlost, moja krivnja, oni koji me optužuju, budućnost, bolest, strah, neimaština, osuda, što mi tko može, Gospodine, ako tebe imam? Što mi tko može, Gospodine, ako se tebi predajem? Znam sada, Gospodine, tako ću tebe proslaviti. Proslavit ću tebe jer ću ti sve dati iz ljubavi. I slabosti, i prošlosti, i budućnosti, i planove, i one koje volim. Sve ću predati tebi da se ti proslaviš.
ti u svojoj ljubavi, a ja ću vikati još jednom, Gospodine, budi volja tvoja. Recimo zajedno molitvu koju nas Isus naučio. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Divno i dakle, tajni oboj, klanjajmo se smjerno mi. Stari zakon žrtvi novoj, nek se sada ukloni. Vjera duši čovjekovoj, nek spoznanje dopuni. Bogu Otcu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnom, slavimo im veličinu, častimo ih dušom svom. Duhu Svetom nek se vinu glas izdikom jednako. Amen. Kruh s neba dao si njima, aleluja. Koji svaku slast u sebi ima, aleluja. Pomolimo se. Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio u spomenu muke svoje, daj nam, molimo, tako častiti sveto tajstva tijela i krvi Tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti, utješitelj. Blagoslovljen Duh Sveti, utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljena Velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, djevice i majke.
Blagosloveno ime Marije, Djevice i Majke. Blagosloven sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagosloven sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagosloven Bog u svojim anđelima i svojim svecima. Blagosloven Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Jezike govorio, a ljubavi ne bih imao, bio bih mječto ječi ili cimbal koji zveči, tek prah idim bez ljubavi. Kada bih dar proroštva imao, znao tajne znanja sva, kada bih snagom vjere gore premještao, bez ljubavi ja ništa će iščeznuti. Jezici, jezici će umuknuti. Znanja, ona će nestati.